Natjecanje održano prošloga vikenda u Somboru bilo je samo jedno od čak 26 na kojima su u ovoj kalendarskoj godini nastupili članovi Vinkovačkog plivačkog kluba. A s 23 osvojene somborske medalje, klubska riznica ovogodišnjih uspjeha dosegnula je brojku od preko 200 plasmana na postolja. Klub napreduje, obaraju se klubski rekordi. Za sada ne možemo očekivati da se dignemo ponovo u neku špicu hrvatskog plivanja, ali nakon par godina ćemo nastojati. Afirmativni iskorak je ipak vidljiv, a zasigurno mu je značajno pridonijela i izgradnja zatvorenog plivačkog kompleksa Lenije, puštenog u pogon prije otprilike 2 godine. Ovaj objekt je za treniranje jako dobar. Dobro, natjecanja se baš neće moći neka održavati, ali ipak imamo neke normalne uvjete i što je najbitnije, uvjete za cjelogodišnji rad. Što se odrazilo i na broju djece, zainteresiranost djece. U Vinkovačkom plivačkom klubu aktivno je 160 djece, radi se samo o natjecateljima. Uz to, klubske aktivnosti usmjerene su i prema obuci neplivača, VPK u toj priči ima zahvalne partnere u resornom ministarstvu, lokalnoj upravi i Hrvatskom olimpijskom odboru. Temeljnu plivačku obuku samo ove godine prošlo je oko 1100 osnovnoškolaca s područja cijele Vukovarsko-srijemske županije, a još 500 polaznika najmanje dobi bilo je uključeno u program vrtićkog plivanja. U slučaju ova vinkovačka plivačka priča ima smisao, ima perspektivu, što je još važnije? Ima smisao, da. Mi bacamo akcenat na najmlađe, jer oni su u stvari budućnost plivanja. Bliža budućnost donosi još jedno ovogodišnje natjecanje i to ekipno prvenstvo Hrvatske kojem će 15. i 16. prosinca domaćin biti Dubrovnik. Na tom događaju boje Vinkovačkog plivačkog kluba branit će 10 plivača prosječne starosti 13 godina. Ambicije su jasne i uopće ne djeluju kao nerealne. Da oni pojedinačno ostave svoje najbolje rezultate. Ako je to, onda će i cilj biti ispunjen. A neka velika mjesta ne možemo očekivati. U Vinkovačkom plivačkom klubu potpuno su realni i kada govore o trenutnoj poziciji vinkovačkog plivanja u hrvatskim okvirima. Hrvatski plivački savez pravi rang klubova, a mi smo negdje na 60%. Znači od 1 do 10, recimo 6. Ali prostor za napredak? Postoji i nadamo se. Sisak je bio domaćin 9. završnice Kupa Hrvatske u sportskoj gimnastici koja je okupila 200 sudionika iz 30 hrvatskih klubova. Gimnastički klub Hrvatski Sokol iz Vinkovaca na ovom nadmetanju predstavljalo je 7 gimnastičara i 4 gimnastičarke, a najzapaženiji rezultat ostvarili su seniori Stjepan Andričević, Petar Babić i Ante Škrobo koji su osvojili momčadsko prvo mjesto. Pojedinačno Andričević je bio drugi, Škrobo četvrti, a Babić šesti. Na istom natjecanju nastupile su i članice gimnastičkog kluba Vukovar, koje su osvojile 3 odličja, sva 3 seniorska. Dragana Bijelić osvojila je zlato, Teja Stojišić broncu, što je bilo dostatno za ekipno srebro.